Prosvjed za i protiv pobačaja na ulicama metropole intervenirala i policija, javno protiv pobačaja i premijerova supruga. HSS-ovac Beljak došao na slavlje HSLS-a i održao im lekciju jer nisu na prosvjedu protiv pobačaja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobar dan. Prvi pravi proljetni dan nakon tjedana sivila obilježila su dva prosvjeda. Jedan za pravo na život i zabranu pobačaja na prvom nacionalnom hodu za život i drugi u obrani prava na izbor svake žene da samostalno odlučuje o svom životu i tijelu. Hod za život podržala je i supruga premijera Oreškovića sa kćeri, a među protivnicima je bilo dužnosnika SDP-a. U jednom je trenutku, međutim, zbog incidenta intervenirala i policija. Evo detalja. Sve je počelo mirno. Ja sam za život! Na Tomislavovu trgu u Zagrebu tisuće ljudi, među njima puno roditelja s malom djecom. Naoružani balonima uz kamion iz kojeg se orila prigodna glazba. Svi ujedinjeni u jednom. Za život obitelji Hrvatsku. I mi ovim miroljubljivim hodom želimo pokazati da nam je stalo do svakog života, od začeća pa do prirodne smrti. Svako nerođeno dijete je važno i svako nerođeno dijete bi trebalo imati priliku se roditi. To je možda ono prvo i mi smo tu danas i kao obitelj sa puno djece i slavimo život. U isto vrijeme svega 200 metara dalje prosvjedovalo je 400 osoba, pobornika inicijative Obrani pravo na život. Oni smatraju da svaka žena ima pravo samostalno odlučiti hoće li ili neće pobaciti. Na njihovoj strani i članovi SDP-a, ali i Mirela Holy. Bilo bi jako loše kada bi Hrvatska išla u pravcu ograničavanja abortusa ili čak i zabrane abortusa. Država mora biti u potpunosti odvojena od vjerskih pitanja. Žene imaju pravo na izbor, imaju pravo na svoje reproduktivno zdravlje i da niti jedna politika, niti jedna vlast ne može oduzeti to pravo i zato sam tu. Ne možemo u Hrvatskoj ići 100 godina unatrag. A onda kad su se obje skupine susrele, incident. Dvije pobornice inicijative koja se zalaže za pravo žena na izbor oko pobačaja prepriječile su put koloni Hoda za život. Ja sam jedna građanka. Imam jednako pravo, tu kao i oni, ali vi ćete braniti njih, a ne mene. Onda me ne možete braniti. Došlo je do naguravanja, intervenirala je policija i privela dvije djevojke. Stala sam na cestu kao i svi drugi ljudi. Ne znam zašto ja nemam pravo stati na cestu, a ona ogromna količina kolone sa redarima i siledžijama smije. Zašto sam ja toliko opasna, jedna jedina? Evo što je na incident rekla Željka Markić. Nisam zbiljam, ja sam tu, nisam tamo, svi su ovdje, čula sam zadovoljni, žao mi je ako je itko povrijeđen. Pitat ćemo policiju, ako je netko nekog povrijedio, za to postoje nadležni organi koji će to riješiti. Zbog moguće zlouporabe primjene sile od strane policije, djevojke je u postaji pregledao liječnik. Utvrđeno je da policija nije prekršila ovlasti i one su puštene na slobodu. Govore da su za život, a ne bore se za život koji već postoji, a to su djeca kojima su ukinute invalidnine, djeca koja su u domovima za nezbrinutu djecu i otežava se postupak posvajanja, za djeca koje u vrtićima nemaju više ni šta jesti, jedu razvoljeno varivo, tako da za te ljude su mogli se boriti i za već život koji postoji. Povorci Hoda za život kasnije se na trgu Bana Jelačića pridružila i premijerova supruga Sanja u društvu kćeri. Svaka razborita osoba se opredjeljuje za život, a ne za smrt. I sve ostalo je jedna velika zabluda i strah i to je sve što imam za reći. Je li ovo uvod u referendum za zabranu pobačaja, predstavnici inicijative Hod za život danas nisu htjeli potvrditi. Na glavnom zagrebačkom trgu je Ivana Tomić. Ivana, bila si danas na oba prosvjeda i tijekom samog incidenta. Je li policija izdala službeno priopćenje o incidentu? Pa nema službenog priopćenja zagrebačke policije, budući da je vikend služba za odnose s javnošću ne radi. Sve informacije o prosvjedu mogle su se dobiti isključivo putem telefona, pa nam je tako policijski službenik potvrdio tek da su dvije osobe uhićene, ali i puštene. Što se tiče broja sudionika Hoda za marš, policija tvrdi da je bilo 7.000 osoba, dok organizatori kažu da ih je bilo 15.000 i pozivaju se na podatke iz policije. Izgleda da ćemo morati pričekati prvi radni dan, a to je ponedjeljak, da bi dobili točne informacije i o brojci sudionika Hoda za marš, ali i o samom incidentu. A poslijepodne su se priopćenjem o incidentu javili i organizatori Hoda za marš. Ja ću ih citirati, oni poručuju da je neprihvatljivo da se opravdava postupak osoba za koje oni tvrde da su djelovale rastrojeno, a moguće da su bile i u alkoholiziranom stanju i koje su pokušale zaustaviti njihovu kolonu. Na kraju dodaju da je kultura neslaganja temelj demokracije. Ivana, spomenula si mogućnost referenduma. Kada ćemo znati hoće li ga biti?
Pa evo, danas smo pitali to Željku Markiću, ona je vješto izbjegla odgovor. Pitala sam je predsjednika udruge Vigilare, Vicu Batarela, on je rekao da se zasad ne razmišlja o referendumu, ali zasad. No treba reći da je pitanje abortusa u Hrvatskoj vruća tema i rezultat velikih ideoloških podjela i to više od 20 godina. Ustavni sud niti nakon 25 godina odlučivanja nije dao svoje mišljenje o zakonu o pobačaju. Evo, reći ću da je ocjenu ustavnosti zakona o pobačaju tražila udruga Hrvatski pokret za život i obitelj još 1991. godine.